Na 63. zasjedanju Hrvatske biskupske konferencije odlučeno je kako će se četvrti nacionalni susret katoličkih obitelji održati u Ludbregu 21. i 22. svibnja 2022. godine. Također, idući susret Hrvatske katoličke mladeži održat će se u Bjelovaru. Tu odluku prokomentirao je šibenski biskup monsignor Tomislav Rogić, predsjednik odbora za mlade HBK. Posljednji nacionalni susret Hrvatske katoličke mladeži bio je u Vukovaru. Sljedeći trebao je biti 2020. u Zagrebu. Svi znamo da je bio potres, da se dogodila pandemija i zbog toga je sve moralo biti odgođeno. Tako da je sad već praktički 4, odnosno bit će 5 godina do novog susreta. Bjelovar se ponudio biti domaćinom. U ovim okolnostima u kojima sada živimo, planiramo taj susret za rujan iduće godine i to na jedan dan. Sve će ovisiti o prilikama koje budu, na koji način i koliko ćemo moći okupiti mladih. Nadamo se da će se do tada stvari normalizirati, da ćemo biti zastupljeni u značajnom broju, a ukoliko bude ograničenja, mi ćemo se time morati uklopiti, ali svakako bi susret željeli održati, zato ga za sada planiramo na jedan dan. Biskup Rogić prokomentirao i to, pati li pastoral mladih u ovom vremenu pandemije, kada su mnogi događaji otkazani ili se održavaju u smanjenom obujmu. Svi smo u pandemiji doživjeli, ajmo tako reći, gubitke. Ali ima i dobrih plodova. Ima i dobrih plodova, evo osobno mogu posvjedočiti neka zvanja koja su rođena u toj pandemiji, jer su ljudi više razmišljali, više se posvetili Svetom pismu i na kraju odlučili poći u duhovni poziv. Kad sam pitao kako i zašto, kaže, pa evo vrijeme pandemije.